to riječ, brate, vjeri ne, uče, brate, moj nije uopće do volane ili nešto, ne do boli, i do svojih noga se to gaz, da je to da uči je pre... Šta smiješ, Tvajs? To je Kole 100% donirao. Kole je donirao 100%. A jes Kole 100%, samo Kole ima ovakve lude donacije. Hvala Horvat. Lejla i Seseta, hvala na donaciji, evo kome sam ja pušila kurac, sramota ko tetka voziš. Hvala. Ok. Znači želim ponovo sa novim autom. Ok. Buraz, kak si glup, ne mogu vjerovat da stvarno mi smiješ, jebote, pa care vozim autom. Ma ne, bolam, ne za to, bolam. Pogledaj, drugaš. Koja je to trka bila ova? Pobjeću sad trku, evo, obećam. Ako pobjedi, možda...